Evo, prije svega hvala vam svima što ste došli danas ovdje. A razlog zašto smo se okupili je u biti kao i svake subote, da razgovaramo sa ljudima. I ono o čemu smo praktički do prošle subote razgovarali sa ljudima je kako poboljšati život u Hrvatskoj. Ono što je ljudima bilo najvažnije bile su plaće, bile su mirovine, bio je njihov životni standard. I onda se odjednom sve to promijenilo. Ljude je uhvatio strah. Doista strah za njihovu slobodu. Nakon toga imamo Lex AP, kojim se druge medije koje ne možeš kupiti i novinare koji ne žele šutjeti, pokušava ušutkati. A onda je nakon svega toga došao Turudić. I poruka, nije dosta ugasiti samo glas medija, potrebno je ugasiti i glas svih ostalih. Ovoga tjedna u Saboru čuli smo direktne osobne prijetnje hapšenja. Hrvatska se promijenila. Ali nisu se promijenili ljudi ove zemlje. Promijenili su se oni koji su na njenom čelu. Zato što su napokon pokazali svoje pravo lice, svoje pravo ja. I tome je potrebno reći dosta. I zato nećemo više stati na ovakvim druženjima i razgovorima sa građanima, moramo napraviti puno više od toga. Sljedeću subotu u 11 sati zovemo sve građane Zagreba, sve građane Hrvatske da dođu na Trg Svetog Marka i da nas podrže u prosvjedu gdje tražimo dvije stvari. Prvo, dosta mraku, korupciji, kriminalu, pljački i drugo, idemo odmah na izbore. Jer se ovo stanje u Hrvatskoj bez izbora promijeniti ne može. Mi smo zadnjih nekoliko tjedana bombardirani razno raznim prijedlozima oko vojnog roka. Kao da neko igra partiju karata pa onda licitira. Mjesec, tri, daj šest. To je neozbiljno i to je neodgovorno. Ali još neozbiljnije i neodgovornije je što oni koji pričaju o uvođenju vojnog roka ne govore zašto je on prije 15 godina ukinut. Govori se i o drugim stvarima, govori se o tome kako profesionalnu vojsku učiniti privlačnijom ljudima, kako osigurati da ljudi žele doći u profesionalnu vojsku, a to se može napraviti s jedne strane podizanjem standarda onih ljudima koji služe vojsku, ali isto tako i da im se osigura adekvatna oprema i uvjeti za rad. Govorio sam tada otprilike, može vam se dogoditi da u sustav državnog odvjetništva dođe netko ko nije iz državnog odvjetništva. I onda ćemo ga mi pripustiti unutra, a da nismo prije toga provjerili da li ta osoba ima nekakve repove i probleme. I gle, 6 godina kasnije upravo to se događa. Zadnja provjera za Turudića je napravljena 2019. godine. A brojne stvari koje smo slušali u ovoj priči o radosti ili poti, događale su se i nakon tog datuma. Pokazalo se da propust postoji, ali isto tako pokazala se izuzetna volja vladajućih HDZ-a da laže. Da u popodnevnim satima govori da su tražili sigurnosnu procjenu, da bi onda već na večer rekli, ma ne, nismo, šalili smo se. Jer to je realnost. Kad ih uhvatiš u lažima, pogledat će te u oči i u stvari optužiti tebe da si glupi, da si sve to izmislio. U ovom trenutku fokusirani smo prije svega na prosvjed i sve što trebamo odraditi u narednih jedan dana. Fokusirani smo na to da osvijestimo jedan mali dio ljudi koji je ipak ostao, koji ne razumije koliko su procesi koji se trenutno u Hrvatskoj događaju opasni za cijelu društvo. Mi se borimo trenutno ne više samo za ono što bi mogle spadati u kategoriju standardnih političkih tema. Mi se opet moramo boriti za slobodu.